Na temu Pelješkog mosta u točki gledišta govorili su župan Nikola Dobroslavić i načelnik općine Ston Vedran Antunica. Iako su se pojavile neke priče kako bi sve moglo i prije završiti, ali uz novčani bonus župan ističe za sada ništa od toga. Nema potrebe da oni završavaju prije zbog toga što se inako most nastavlja na pristupne ceste, prema tome mi moramo sagledavati cijeli projekt, on se mora završiti u roku koji predviđaju pravila Europske unije. Zbog ovog projekta nastao je i spor između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Većina ono s kime god sam razgovarao u Neumu podržava izgradnju Pelješkog mosta, ali ova jedna mala nadopuna za ove, čini mi se, ljude koji ne poznaju prostor. Ako je Komar na hrvatskoj strani, a to je neosporno, ako je Brijesta na hrvatskoj strani i most povezuje te dvije obale, ja ne vidim gdje je tu problem. U emisiji je bilo riječi o nazivu mosta. Iz Udruge sigurnost u prometu su spominjali ime velikog pjevača Olivera Dragojevića. SDP-ovci bi htjeli pokojnog njihovog župana Šprlju. Bi li se onda trebao zvati po Luki Bebiću ako vi Ja mislim samo je pitanje. Emisija je Pelješki most, to je moje mišljenje. On bi se mogao zvati recimo most hrvatskog jedinstva, ali o tome ćemo razgovarati kad se on sagradi. Iako ime mosta još uvijek nije poznato, Antunica i Dobroslavić su uvjereni kako će se rok gradnje ispoštovati te da će cijeli projekt biti gotov do 2022.